Zašto ne radimo? Po onome što znamo, zato što u mjestu gdje živimo, u okolini koja nas opkružuje, nemamo uzora, nemamo kudveta. Nije nam okolina dobra, loša, bez obzira da li to bilo na poslu ili mjestu gdje stanujemo. Brate, ovo je tebi najpreče. Ako treba promijeniti sredinu, promijeni. Sutra na drugom svijetu sredinu nećeš moći promijeniti. Ako odeš, ne daj Bože, u džehennem, nema promjene. Bolje ti je danas, mijenjaj. Dok ne nađeš mjesto gdje ćeš moći ispoljavati svoju vjeru i pozivati svojoj vjeri. Gdje ćeš biti dobar vjernik. Svima nam je poznato, eto možda večeras nešto kažem ako ne zaboravim. Problemi u braku su najveći problemi. Problemi u braku su najveći problemi. Pa ako će sredina uticati na te probleme, ako će nam sredina praviti te probleme, mijenjaj. Preče ti je da sačuvaš svoju vjeru i da sačuvaš svoj brak od sredine u kojoj živiš. Žrtvuj se. Za islam, za Allaha se valja žrtvovat. Ela inne sil'at Allahi l'galije, ela inne sil'at Allahi l'dženne. Zar Allaha roba nije skupa? Zar džennet nije skup? Svakako. Ima li potrebe da se vraćamo i da govorimo o hidžri iz Mekke u Medinu? Šta su ostavili? I poslanik alejhi selam, kome nije bilo dozvoljeno da čini hidžru kad je bilo dozvoljeno njegovim ashabima, pa je čekao, kada mu je bilo dozvoljeno, izašao i okrenuo se prema Mekki i rekao: ti si mi najdraže mjesto na dunjaluku i da me moj narod ne istjeruje, nikada te ne bi ostavio. Ali ostavio, radi čega? Radi vjere. Ostavljali su sve svoje i domove, čak i porodice, odlazili su. Nama nije šamar udaren na Allahom putu. Nama niko nije šamar opalio. I kaže, problem je. Sura Kef, juče je bio petak. Mnogi juče, Sura Kef, je li tako? Ona se prevodi kako? Pećina. Dobila je naziv po... Zašto se zove pećina? Govori o mladićima koji su se sklonili u pećinu. Početak te sure govori, ili tako? Bil neko mogao ukratko da kaže o tome? Zašto se sklonili u pećinu? Radi vjeri, da se čuvaju vjeru. Jesu to odmah uradili? Jesu li odmah otišli u pećinu? Dobro, gdje su bili prije? I kako su sačuvali svoju vjeru prije? U pećinu su se sklonili onda kada nisu mogli više da... Kada su vidjeli, ode vjera, ode. Ako se ne izdvojimo, kao što je u našoj vjeri propisano, da se miješaš s narodom, da popravljaš stanje u narodu, kad vidiš da ne može više, da su smutnje iskušenja tolika, da tvoja vjera dolazi u pitanje, da se izdvojiš i da se pridržavaš svoje kuće. Dakle, i kod njih je bilo, ne mogu više, u pećinu. Ali prije toga, gdje su bili? Dobro, među narodom, ali kako? Zajedno. Bili su u džematu. Bili su zajedno, družili se. Šeitan jede kao što vuk jede izdvojenu ovcu. Bili su zajedno, potpomagali se. Sebi stvorili sredinu. Jedan uz drugoga bili. Kada su vidjeli da su toliko uticaji svana, onda su se izdvojili. I zanimljivo je za razmišljanje. Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori od početka sure do 26. ajeta. Sura El-Kef je mekanska ili medinska? Dobro. Koje su odlike? Koje su odlike mekanskih sura? Medinski sura. Medinske sure govore o propisima. U suri El-Kef nećemo naći, ako čita često sura El-Kef i gleda u prijevod, neće naći govora o propisima. To je mekanska sura. U 27. ajetu, dakle, mekanska je sura, njome se želi nešto poručiti poslaniku Muhammedu alejhiselam i njegovim ashabima u Mekki, kada su bila iskušenja, kada je Bilal vučen po pustinji sa kamenom na leđima ili na stomaku, kada su sa leđima Habbaba ibn Ratta gasili vatre po pustinji, kada je Sumeja bila, ekramekumullah, provodena kroz polni organ, kada su muslimani ubijani, pa im se objavljuje ovakva sura.
I u 20, nakon govora završetka o mladićima koji su se sklonili u pećinu, Allah subhanahu wa ta'ala u 27. majtu kaže وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ. Kaže poslaniku alejhi selam, čitaj ono što ti se kazuje u knjizi tvoga gospodara, čitaj ovo. Pazi, njemu kažeš, a mi ne trebamo čitati i mi ne trebamo postupati po tome. Kaže, čitaj ovo što ti se kazuje u knjizi tvoga gospodara. Nema izmjene u Allahovom govoru. وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدَ. I nećeš ti naći mimo Allaha subhanahu wa ta'ala drugog zaštitnika. Na prvo mjesto traži zaštitu kod Allaha, pomoć od Allaha. Zatim 28. ajet ide, ko zna suru Al-Kahf? وَصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَ. A to znači prijevod, strpi se uz one koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara i želje da zadobiju njegovo zadovoljstvo, njegovo lice. Dakle, budi uz one, budi uz vjernike. Ako hoćeš da sačuvaš svoju vjeru, budi uz vjernike. Dobro društvo je nakon dove ono što čovjeka najviše učvršćuje u Allahovoj vjeri. Da budeš postojan, da budeš čvrst, da praktikuješ Allahovu vjeru, to je za tebe najbolje. I sutra ćeš, ako Bog, da vidjeti rezultate toga na drugome svijetu. Zato žrtvuj sve. Da budeš u skupini vjernika, da budeš u društvu vjernika, da budeš u džematu s vjernicima. Tamo gdje ćeš jačati svoju vjeru, gdje ćeš napredovati u vjeri. I nemoj da se nimalo ustručavaš izdvojiti bilo što na tom putu.